Naravno da odgovorni trebaju e, odgovarati ako se prije svega utvrdi njihova odgovornost. Ja očekujem a ako se ne varam i nedavno je bilo rečeno da će se raskinuti ili da će se razmotiti raskidanje ugovora i traženje novih izvođača, ja mislim da je zadatak svih da se u što skorijem roku dakle, na, na, napravi novi projekt i da, se one, i da se projekte, odnosno izmuljavanje što prije završi i da se jezero, odnosno Trakočan, što prije vrati u funkciju na način da ponovno oko samog Trakočana imamo jezero. A oni koji su odgovorni, apsolutno trebaju odgovarati ako se utvrdi njihova odgovornost.